Bilo je Roma. I kako god bio odgajan u kući, od roditelja, a odgajan sam tako da nemam predrasude prema drugčijima, ni prema Srbima, ni prema Romima, ni prema onima koji su bili politička konkurencija, dakle prema nikome, predrasude prema Romima su se razvile. I to je nešto s čime odrastaš u ovom društvu. To je dan danas postoje. Reći ću vam dvije, tri, možda četiri rečenice o tome i o svom iskustvu rada života sa Romima u politici, sa Veljkom Kajtazijem, čovjekom prema kojem sam ja imao predrasudu, ne osobno, nego predrasudu sistemske, generičke naravi. Nisam mogao vjerovati da je čovjek fakultetski obrazovan, da je to za što su mi rekli da je. I na tome mu se neću ispričati, nego ću to konstatirati, o tom sam razgovarati. Naravno, on sad ovaj posao radi na jedan dostojan i, ja bih rekao, čak sofisticiran način. I od njega sam neke stvari naučio, odnosno neke stvari su mi došle bliže pogledu. Počeo sam od njima razmišljati. Recimo, o banalnosti zla. To je poznata fraza, rečenica Hane Arendt, koju je ona skovala gledajući i prateći suđenje Eichmannu u Jeruzalemu. 60-ih, u stvari, ne znam, suđenje bilo 61. u Jeruzalemu, mislim da je bilo u Jeruzalemu. I to se stalno ponavlja. To je jedan rondo. U stilu i u taktu uvijek govorimo kada se grozimo velikih zločina, neshvatljivih zločina, govorimo o banalnosti zla. Međutim, tko god je o tome malo više razmišljao, tko god si dao malo vremena i poticaja da po tome malo kopa, teško ja vidim banalnost zla u slučaju Eichmanna, Rosenberga, starije generacije Hitlera i cijele te grupe psihotičnih ubojica, jer to nije banalnost zla. Ne radi se ni o kakvim činovnicima, smjernim, dosadnim obiteljskim ljudima koji su se prometnuli u demone, nemeza svega ljudskog, tek tako odjedno. To je stvarano i građeno kroz programe, kroz priče, govore, uvrede, one standardne, ono street slur, dakle kad nekoga možeš opsovat. Toga je bilo i u našem hrvatskom političkom vokabularu. Međutim, sudbina Židova, ali, možda još više Roma u Hrvatskoj, je za mene primjer banalnosti zla. Naime, u programu onih koji su istrijebili Židove i većinu Roma u Hrvatskoj, nije bilo programa koji bi sadržavao takve elemente. Ili je to bilo intelektualno prekompleksno za njih, ili naprosto nije bilo, zato jer nije bilo u hrvatskoj tradiciji takvog odnosa prema Židovima, posebno u Dalmaciji, i prema Romima nije bilo. Mogla biti neka netrpeljivost, neki kompleks prema onome tko ima novaca, ali prema Romima, kako, zašto, zašto je ubijeno tisuće i tisuće Roma u Hrvatskoj koji nisu predstavljali nikakvu opasnost, koji nisu bili konkurentni, protiv kojih se čak nije razvio nikakav koncept, nikakav ni trak konceptualnog narativa, s njima se treba obračunati. To je banalnost zla. I ona, nažalost, čuči i vreba u svakome i to je nešto što sam također radeći i družeći se sa Romima i sa Veljkom i sa još nekim drugim ljudima, da tako kažemo, osvijestio u sebi.